ste nezadovoljstvo upravljanjem INE, osjećate li i vi osobnu odgovornost, barem u kontekstu hrvatskog dijela upravljanja INOM, pritom vas oporba proziva sve, kaže treba maknuti nadzorni odbor, upravu, ali onda i vlada već sutra sama se treba razriješiti, odnosno vratiti mandat građanima. To vidim da rade ovi iz Kragujevca. Dakle, drug Grbin iz Kragujevca na jedan put pametuje i napada HDZ da je HDZ nekakva banda, umjesto da on i druga oporba vrlo jasno kažu hrvatske institucije, hrvatska država i hrvatska vlada bore se protiv korupcije. Bez obzira o kojim osobama se radi, da li je netko od osoba uključenih u ovaj slučaj član jedne stranke, pa makar bio i član HDZ. Umjesto da čestitaju, oni nastoje politički profitirati jer su petak navečer nakon zadnje ankete o potporama strankama bile na podu. Sad su dobili adrenalin. Skočili s poda i na jedan put treba rušiti vladu. E, neće tako reći. Ne bojite se ujedinjene oporbe? Ne bojim se nikoga. Ono za što se mi zalažemo 6 godina je kvalitetnija Hrvatska, pomoć hrvatskim građanima, pomoć hrvatskom gospodarstvu, prevladavanje svih kriza sa kojima smo suočeni. Ponovit ću. Mi se nalazimo u kontekstu kada smo imali rast BDP-a u drugom kvartalu od 7,7%. Veći rast nego što smo i sami predviđali. Veći nego što je predviđala bilo koja međunarodna financijska institucija. I taj rast će, siguran sam, biti jednako veliki u trećem kvartalu. Do čega onda dolazimo? Do toga da će nam rast u ovoj godini biti bolji nego što smo predviđali. Koji su financijski, fiskalni efekti toga? Veći prihodi i veći fiskalni kapacitet da takav gospodarski rast prevedemo u mjere potpore građanima, socijalno ugroženim, onima koji žive teško, onima koji se bore sa energetskom krizom. Bilo da je riječ o građanima, bilo da je riječ o gospodarstvu. I upravo stoga smo mi itekako odlučni i odvažni da nastavimo provoditi svoj program na dobrobit i građana i gospodarstva unatoč krizama koje sada otprilike izgledaju kao Netflixove serije, svake godine neka nova, i to jako velika. Ali ih sve prevladava. Marina, možete li i hoćete li smijeniti članove nadzornog odbora, možete li to bez MOL-a? U ovom trenutku ne. Iz nekoliko razloga. Dominantna odgovornost za ovakvu vrstu propusta leži na upravi. Ponajprije na onome koje je napravio ovako kazneno djelo, to ste vidjeli iz ovoga priopćenja nadzornog odbora što uprava INE sada radi i što kani poduzeti, ali činjenica je da se to dogodilo u kompaniji. Nadzorni odbor je u drugom planu. Nadzorni odbor ima neku drugu ulogu. U ovom trenutku ne.